Pa kad imamo takvu moć u sebi, idemo onda tu moć iskoristiti na našu dobrobit i na dobrobit svih onih s kojima smo u doticaju. Iskoristimo svoje moći koje su nam dane, iskoristimo svoje talente i uvijek se pitajte što mogu učiniti danas ili taj jedan koračić prema naprijed, koračić prema ostvarenju snova, tih želja, tih istinskih, dubinskih želja koje imaju svoju tu životnu notu, neću reći težinu, nego tu životnost. To je prava želja, to je san. Postoji tehnologija kako se snovi definiraju, oblikuju i kako se ostvaruju, odnosno kako se s njima susrećemo na pola puta. Ali dosta sam o tome i napisala, evo tu je ova moja knjiga, možda ste već i naručili, hvala svim kupcima koji ste naručili ovu knjigu. Ako još niste se javili, svi moji kupci, čitatelji dragi, bilo koje od knjiga koje sam napisala, imaju mnogo besplatnog na dar, dobivaju materijala, audio i video materijale. Isto tako imaju besplatno dopisivanje sa mnom preko e-maila, a moguće da se dogovorimo da se i ponekad ovako uživo i čujemo ako nađem ja vremena jer dosta sam angažirana.